Fra Bonaventura Duda, biti mi daj. Oduvijek sam volio mjesečinu. U njoj sve se stvari čine u isto vrijeme da jesu i kao da nisu. I sebi sam tako izgledam da jesam i kao da nisam. I kad mislim da jesam, skoro da želim da nisam. Jer ja koji jesam, više sam onaj koji nisam. Krasno, krasno. I moglo bi biti da i Bogu dođem kao da jesam, a on će mi reći da nisam. A tada bolje bi bilo da me nije bilo. A kada mislim da nisam, bude mi žao, jer volim da jesam. O, kako je dobro biti. To možda i ne znam pravo, već samo slutim kako je dobro biti. Jer je ovo malo što jesam, dok nisam, kako je lijepo biti. O ti koji jesi i nikada nisi, o daj mi dobri, biti mi daj, da jesam i samo jesam, vječno i zauvijek jesam u tebi. O Bože, o ti koji jesi, biti mi daj. Sad ja prvi čitam. Sjajno čitate, bolje nego ja. Ozbiljno, bolje. Ovo je jedina moja pisma, za druge nema. A znate da sam ja to napisao nakon spavanja. Nisam ni mislio da pjesmu pišem.